Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jednu ekoformu. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Kaštelanska komunalna tvrtka Zeleno i modro među najboljim je tvrtkama u Hrvatskoj. Dodijeljen joj certifikat bonitetne izvrsnosti. Drugu godinu za redom turistička zajednica grada Solina izabrala je najljepše uređene okućnice. Nastavljen je ciklus radionica osmišljavanje održivih turističkih proizvoda na temelju atrakcijske osnove Salone. Ostanite s nama u narednim minutama. Na temelju međunarodne metodologije i financijske analize, kaštelanska komunalna tvrtka Zeleno i modro dobila je prestižni međunarodni certifikat bonitetne izvrsnosti za 2021. godinu. U djelatnosti skupljanje neopasnog otpada registrirano je 422 tvrtke, od kojih samo 37 dostiže međunarodno priznate standarde zlatne bonitetne izvrsnosti. Ovo priznanje nositeljima certifikata osigurava ugled i prednost odabira u odnosu na ostale tvrtke u djelatnosti u kojoj posluju. Ove godine smo dobili priznanje za jedan od najboljih boniteta u Hrvatskoj. Znači, u društvu smo najboljih 7% trgovačkih društava u Republici Hrvatskoj. Priznanje je ujedno i potvrda kvalitetnog vođenja firme i kvalitetnog poslovanja firme što se tiče i financija i organizacije poslovanja i svega ostaloga. Certifikat bonitetne izvrsnosti dodjeljuje se isključivo tvrtkama koje 3 godine uzastopno ostvaruju bonitetnu uspješnost najviše ocjene. Certificiranje je uobičajena praksa u međunarodnom okruženju. Na taj način tvrtke dodatno jačaju svoj ugled i povjerenje u domaćem i stranom poslovnom okruženju. Pa to je priznanje došlo na osnovu prethodne 3 godine poslovanja. Znači, zadnje 3 godine smo poslovali bez financijskih problema i na osnovu toga smo dobili priznanje trostruko A za bonitet. Zbog nove odluke o pružanju javne usluge sakupljanja komunalnog otpada, koja je usklađena s novim odredbama Zakona o gospodarenju otpadom, Kaštelani će od ožujka sljedeće godine plaćati veće račune za odvoz smeća. U srpnju ove godine izglasan novi Zakon o gospodarenju otpadom, koji svrstava sve korisnike usluga kućanstva u jednu kategoriju, što znači da im cijena fiksnog dijela, odnosno minimalne javne usluge, mora biti ista. Mi smo do sada imali različite cijene minimalne javne usluge za kategoriju stambenih korisnika, odnosno kategoriju kućanstvo. Od ove godine, znači od ožujka, jer cjenik starta sa ožujkom, svi korisnici iz kategorije kućanstvo će imati istu cijenu, odnosno jednaku cijenu minimalne javne usluge, koja će biti veća nego što je do sada bila. Zašto će biti veća? Pa iz jednostavnog razloga, zato što je uistinu poskupili troškovi poslovanja i generalna je inflacija i sve je poskupilo od osnovnih naših sredstava za rad, od dizel goriva i svega ostaloga. Sama cijena minimalne javne usluge, odnosno fiksnog dijela, odnosno paušala, kako se trivialno zove, i uz ovo poskupljenje u odnosu na ranije kaštelansko smeće, kaštelanska minimalna javna usluga prema našim analizama drugih komunalnih poduzeća i drugih općina i gradova je još uvijek jedna od najnižih u Hrvatskoj, odnosno Kaštelani još uvijek plaćaju jednu od najnižih cijena paušala u Republici Hrvatskoj. Kroz nekoliko mjeseci očekuje se otvaranje reciklažnog dvorišta u Kaštel Sučurcu. Ovo će biti drugo reciklažno dvorište na području Kaštela. Reciklažno dvorište u Kaštel Sučurcu će se otvoriti početkom sljedeće godine, znači kroz proljeće je planirano otvorenje i puštanje u rad reciklažnog dvorišta. I to će uz sada postojeće reciklažno dvorište u Rudinama biti drugo reciklažno dvorište u Kaštelima i što će dodatno dopridonijeti i dodatno pojačati postotak odvajanja u Kaštelima koji je i sada već poprilično visok, odnosno imamo veliki porast odvajanja u odnosu
na godinu prije, a pogotovo odnosno na prije dvije godine kad smo počeli sa radom, i treba naglasiti da Zeleno i Modro gospodari otpadom, odnosno vrši uslugu prikupljanja otpada tek, evo sad će biti 3 godine. U te 3 godine smo, što se tiče samog odvajanja, porasli sa 0,13% na ovu godinu ćemo završiti preko 10% odvojeno prikupljenog otpada. Usluga prikupljanja otpada u Kaštelima nudi puno više u odnosu na susjedne gradove, ističe Lučić. Pa u Kaštelima se kompletno odvaja na kućnom pragu papir i plastika. Imamo ta dva reciklažna dvorišta gdje se odvajaju ostale frakcije otpada, poglavito drvo, glomazni otpad, metali i ostale stvari. I isto tako imamo odvajanje stakla pri zelenim otocima na javnim površinama. Usluga kao takva, prikupljanje otpada, je u gradu Kaštelima puno veća i puno kvalitetnija nego što je u okolnim jedinicama lokalne samouprave. Pa tako, ciljem toga je i veće povećanje postotka odvojeno prikupljenog otpada. Kaštela bi u dogledno vrijeme trebala dobiti i kompostanu, mjesto gdje se biljni materijal, odnosno organski materijal, određenim postupkom razgradnje pretvara u prirodno gnojivo kompost. Što se tiče kompostane i što se tiče biorazgradivog otpada generalno, moram najprije reći da evo upravo je natječaj za nabavku 4000 kućnih kompostera, odnosno vrtnih kompostera za otpad, koje ćemo u 2022. dijeliti kućanstvima. Na taj način će se dodatno smanjiti količina miješanog komunalnog otpada koje odlažemo na odlagalište i povećat će se stopa kompostiranja. Nakon toga sljedeći nam je korak izgradnja kompostane. Ona je već u planu, već neko vrijeme intenzivno i razmišljamo o tome i planiramo, tako da imamo i nekakve kontakte, nekakvih suradnika, idemo i u posjet različitim kompostanama u Sloveniji, u Austriji, kako bi dobili kompletnu sliku cijelog tog projekta. I ona se planira i ona će biti izgrađena, sada ne mogu reći točan termin, ali što se nas tiče u što skorijem vremenu. Lokacija će biti negdje na području kaštelanskih staklenika najvjerojatnije, s obzirom da je to 250.000 kvadrata zemljišta. Mislim da je najvjerojatnija lokacija kompostane na području bivših kaštelanskih staklenika poviše magistrale, gdje je i sada locirana firma Zeleno i Modro. 2022. za Zeleno i Modro bit će jednako produktivna. Sredinom godine kreće se s prikupljanjem stakla. Što se tiče ove godine 2021. iako je protekla u epidemiološkim uvjetima koji su dodatno otežavali rad, moram reći da smo mi uspješno odradili, što dokazuju i određeni različiti pokazatelji, kao što je i povećanje stope prikupljanja, kao što je i kvalitetan bonitet firme. Mi smo do sada zaista dobro odradili ovaj posao, podijelili smo spremnike za miješani komunalni otpad već odavno, međutim u 2021. smo podijelili spremnike za papir i plastiku. Tako da zaista ne postoji kućanstvo koje nema ili vreće za papir i plastiku ili spremnik, odnosno kantu žutu i plavu za papir i plastiku. Što se tiče nekih naših planova za 2022. godinu u dijelu prikupljanja otpada, osim tih kompostera, podjele kompostera po kućanstvima što sam malo prije spomenuo, sredinom godine ćemo krenuti i sa prikupljanjem stakla od kućanstava, što će dodatno pridonijeti postotku odvajanja. Turistička zajednica grada Solina i ove godine odlučila dodijeliti nagrade za najljepše okićene kuće i okućnice. Prvo mjesto pripalo je Zrinki Čerini, drugo Ivi Draganji, a treće Ani i Ivu Čapaliji. Pa drago mi je što sam dobila nagradu, ja i muž već to godinama polako, malo po malo kitimo, prvo smo samo kuću, a evo ove godine smo odlučili ispred i drago nam je što su zapravo prepoznali naš trud i da smo dobili tu prvu nagradu. Sad
sad ćemo za iduću godinu još više ulagati i opet se prijaviti, pa ćemo vidjeti šta će biti. Prvi put smo se prijavili, nisam ja htjela, ali su mi prijateljice, prijateljice su me malo pogurnile, ajde, pa nema šta izgubiti, onda ja govorim, ajde, eto, prijavit ću se, da i drugi vide to naše i eto ga, tako da. Po prošle godine smo dobili prvo mjesto, što nas je izrazito prvo iznenadilo, onda... Radost je bila ogromna, ove godine isto radost ogromna, ne radi se o mjestu, radi se o tome da smo i ove godine makar i mali dio nečeg velikog što se događa u Solinu i to nas oplemenjuje, učvršćuje, daje oslonac za novi put, ipak mi gradimo novi život u novoj fazi. Ovo je druga godina po redu da organiziramo ovaj javni poziv za najljepšu okićenu kuću i okućnicu. Naime, mi smo zapravo sve godine prije pandemije klasično se organizirao advent u Solinu i solinska kolendra. Međutim, prošle godine, kako zbog pandemije nismo mogli organizirati advent, a ni kolendru, onda sam razmišljajući o tome kako potaknuti ljude da se uključe, da stvorimo što ljepši blagdanski ugođaj, kad smo već nekako zatvoreni u kućama, odlučili na praviti ovaj javni poziv za najljepšu okićenu kuću i okućnicu gdje pozivamo ljude evo da se što ljepše i prigodnije okite svoje kuće i okućnice, dajemo i zanimljive i vrijedne nagrade za prva tri osvojena mjesta. Tako da evo, prošle godine se pokazao interes, nastavili smo i ove godine i ja koristim priliku da od srca čestitam svim dobitnicima, zapravo su se jako potrudili. Nije to samo stvar i uređenja i vanjsko kako i unutarnje kuće koje je prigodno, zaista lijepo ukrašeno, nego i topline s kojom oni kao obitelj čine zapravo taj ugođaj Božića. Tako da evo, veseli me da imamo primjera takvih obitelji u našem gradu i ja se od srca nadam da ćemo tako nastaviti u sljedećim godinama i da će zapravo Solin blistati u tom božićnom ugođaju. Solinjani su još jednom pokazali svu svoju kreativnost i uloženi trud, te tako stvorili pravi blagdanski ugođaj. Turistička zajednica grada Solina zajedno s Arheološkim muzejem u Splitu nastavlja ciklus radionica pod nazivom Osmišljavanje održivih turističkih proizvoda na temelju atrakcijske osnove Salone. U suradnji sa turističkom zajednicom i organizaciji turističke zajednice Solina već smo tijekom ljetnih mjeseci pokrenuli aktivnosti u smislu osmišljavanja, ali i razvoja novih turističkih proizvoda koje se temelje na Saloni kao vrijednom aspektu kulturno-povijesne baštine Solina. Zapravo se vrlo često u Hrvatskoj govori o problemu sezonalnosti, često se govori o problemu prostorne koncentriranosti turizma na priobalje, na naše plaže, a zapravo vrlo malo govorimo o onome što je pravo rješenje tog problema. Pravo rješenje tog problema je razvoj potpuno nove palete turističkih proizvoda koji će s jedne strane stvoriti razlog dolaska turista u turističku destinaciju, a s druge strane zapravo i kreirati one proizvode koji se u smislu turističkih proizvoda mogu konzumirati kroz cijelu godinu, a ne samo tijekom ljetnih mjeseci. Upravo je Salona fascinantan primjer činjenice da je ona u onim ljetnih mjeseci, kada je turizam u Hrvatskoj uglavnom koncentriran na praži, zapravo užarena od ljetnog sunca i možda to i nije najbolji trenutak u kojem se većina turističkih proizvoda koji su primjereni za Salonu u njoj mogu i odvijati. S druge strane, onih preostalih 10 mjeseci Salona trenutno uglavnom je prazna, nema onih ljetnih turističkih kretanja turista koji dolaze zbog mora i plaže, a povremeno posjećuju Salonu i to otvara pravi prostor za razvoj onih turističkih proizvoda koji se u Saloni mogu organizirati kroz cijelu godinu. Zbog toga turistička zajednica Solina pokušava pokrenuti razmišljanje svih onih dionika koji su Salonom vezani na bilo koji način. Neovisno o tome radilo se o arheolozima, radilo se o turističkim vodičima, radilo se jednostavno i onim ljudima koji na području arheološkog lokaliteta imaju svoje poljoprivredne površine ili drugu imovinu, ili koji na bilo koji način Salonu nose na srcu. Zapravo je bitno razumjeti da osnova razvoja turističkog proizvoda nije sama materijalna kulturna baština, nego i sve ono nematerijalno koju tu baštinu čini vrijednim lokalnoj zajednici.
I zapravo razvoj novih turističkih proizvoda prije svega ovisi na tome kako pojedini subjekti u lokalnoj zajednici strastveno mogu pristupiti sadržajima koje će pretvoriti u turističke proizvode. I to je zapravo tema ne samo ove radionice, nego i radionica koje je turistička zajednica Solina organizira već neko vrijeme, ali ne na način da nužno potaknemo nekakvu masu ljudi koja bi se uključila u ove aktivnosti, nego gdje se doslovno treba boriti za jednu po jednu osobu, za jedan po jedan sadržaj, za jednu po jednu ideju. Jer u predsezoni i posezoni zapravo svaki pomak, svaki novi turistički proizvod i svaki turist znači jako puno. Dosadašnje radionice već su iznjedrile jedan turistički proizvod. Evo, zadovoljstvo nam je što smo nastavili ovaj ciklus radionica u suradnji sa Arheološkim muzejem u Splitu iz razloga što smo u predsezoni započeli sa prvom radionicom koja je imala za cilj osmišljavanje turističkih proizvoda u Saloni, upravo da potaknemo sve one dionike koji se žele uključiti, a osim vodiča, kreativaca, članova udruge, raznih institucija koje se žele uključiti u turistički razvoj Soline i Salone, mi smo prvenstveno tu potaknuli i vlasnike zemljišta, budući da je Salona 70% Salone u privatnom vlasništvu, dakle te zemlje, vinogradi, maslinici, da se uključi da osmisle svoj turistički proizvod. Dakle, to nam je bila onako nekakva primarna intencija. Iz te prve radionice se već razvio jedan proizvod u suradnji s hotelom Salona Palas, udrugom Zdravi dan i turističkom zajednicu, a na inicijativu naše jedne vodičkinje Vedrane Memiš, koju smo dakle prikazali kako se žene uljepšavale u antičko doba kroz paket koji bismo prodali dakle domaćim i stranim posjetiteljima. Tako da evo, veseli me da je iznjedrio već jedan dobar turistički proizvod. Sad nastavljamo dalje sa dakle temom osmišljavanja turističkih proizvoda na principu naravno atrakcijske osnove Salone, i ja se uistinu nadam da će i ova radionica kao sve ostale upravo to postići što želimo, a to je sinergija svih dionika u kulturi i turizmu grada Solina, jer smatram da jedino timskim radom dolazimo do uspjeha. Osnova razvoja turističkog proizvoda nije sama materijalno-kulturna baština, nego i sve ono nematerijalno koje tu baštinu čini vrijednom, istaknuo je Trezner.